Google vam je već reagirao, dakle Google je sam dao priopćenje da je došlo do nekakve pogreške, ja za to nisam naravno niti znao. Puno je problematičnije od toga što je Google pogriješio to da su ovi nesposobni iz Možemo, zbog kojih je grad najprljaviji ikada, zbog kojih nije riješeno pitanje otpada, zbog kojih su nesnosne prometne gužve u Zagrebu i zbog kojih Zagrepčani plaćaju, nažalost, najveći porez na dohodak, umjesto da su iskoristili šansu koju im je vlada dala da dobiju marginu za smanjenje poreza na dohodak, pa da evo svi vi koji tu stojite, a svi živite u Zagrebu, imate veće plaće, oni su to propustili. Obnovu naravno rješava vlada, energente naravno rješava vlada, dakle i cijena struje, cijena plina i cijena naftnih derivata Zagrepčanka i Zagrepčanima je povoljnija i priuštivija zbog naših odluka, ne odluka gradske vlasti. A što se tiče tog lovljenja za nekakve detalje na društvenim mrežama, to je u biti taj domet. Znate, neko ko je došao tu na vlast onim lončarenjem i lupetanjem, kasnije je nastavio sa razvaljivanjem inventara u Hrvatskom saboru, nema nikakvu realnu soluciju za bilo koji problem grada, kamoli Hrvatske, i to u biti na njihovu sramotu. Očito da je cijeli njihov domet gledanje valjda po Facebooku, ko što lajka i ko što promovira. Mi nikakve veze sa strankom Pravo i pravda nemamo, niti bi to bila kakva naša praksa.